Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svijet ljepote HR. Ja sam Ecija Ojdanić i evo način kako da uljepšate svoj svijet. Kliknite na svijet ljepote HR. Ne kaže se uzalud, put do srca prolazi kroz želudac. Nedvojbeno je i kako je gastronomija neizostavan segment životnog stila, a kvalitetna i raznovrsna prehrana vrlo važna u promišljanju zdravijeg načina života. Bogatstvo prirodnih proizvoda i tradicionalnih kulinarskih recepata Hrvatske doista je neizmjerno, ali nažalost mnoga su jela naših baka ipak već odavno zaboravljena. Kako bi gastrokultura Lijepe naše ipak ostala dio naše svakodnevice, vrlo su važne gastronomske izložbe i događanja, poput tradicionalnog već 13. po redu Gastra Turopolja u Velikoj Gorici, na kojem su mnogobrojni posjetitelji uz raznovrstan program bili u prigodi isprobati najfinija jela poznatih velikogoričkih restorana, ali i mediteranske delicije ugostitelja otoka Korčule i Lastova. Dragi izlagači, predstavnici medija, čast i zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ispred sada već 13. Gastro Turopolja i njegovog organizatora Udruženja obrtnika Velika Gorica. Posebno pozdravljam Veleposlanstvo Republike Kine. Također pozdravljam i naše uvijek dobrodošle goste iz prijateljskog Udruženja obrtnika Korčula Lastovo. Pozdravljam također i naše drage goste iz Slovenije, Obrtničku komoru Krško. Zahvaljujem se našim pokroviteljima, gradu Velikoj Gorici i Zagrebačkoj županiji i našem vjernom sponzoru Zagrebačkoj banci. Hvala vam što ste se okupili u ovako velikom broju. Doista bi svakome od vas želio da stane na ovu poziciju pa da vidi koliko nas zajedno ima ovdje u Velikoj Gorici. Velika zahvala Udruženju obrtnika, turističkoj zajednici i grada Velike Gorice, Zagrebačkoj županiji i Zagrebačkoj županije i želim vam ugodan boravak. I znam da ste svi nestrpljivi, otvaram Gastro Turopolja. Vrijedni organizatori Gastra Turopolja, Udruženje obrtnika Velike Gorice i Turistička zajednica Velike Gorice iznimno su zadovoljni prikazanim programom te ovogodišnjim odazivom posjetitelja najboljim u proteklih 12 godina. Sve manifestacije obrtničke, poduzetničke, gospodarske su jako bitne. Naši obrtnici se ovdje predstavljaju sa svojim tradicijskim proizvodima, a naravno naši vrijedni ugostitelji sa svojim delicijama, gdje se nude, znači, ugostiteljski specijaliteti od već zaboravljenih jela od domaće hrane. Na ovom 13. gastro imamo nadprosječnu posjećenost. Bogat kulturno-umjetnički program, tradicionalno natjecanje mladih kuhara Srednje strukovne škole Velika Gorica u pripremanju turopoljske kotlovine, predstavljanje obrtnika otočnih bisera Jadrana, Korčule i Lastova samo su neka od brojnih zanimljivosti. U organizaciji pčelarske udruge Turopolje, znači sve pčelarske udruge Zagrebačke županije imaju peti festival meda. Zatim imamo tu i izložbu jabuka u organizaciji upravnog odjela za poljoprivredu. Imamo zatim tu i lovački gulaš pripremljen u ogromnoj tavi. Kina, kao zemlja partner ovogodišnjeg gastra, predstavljanje obrtnika susjedne nam Slovenije, zadovoljstvo izlagača, rekordna posjećenost. Brojni su dokazi važnosti ovog tradicionalnog događanja. Ne da samo promoviramo gastro ponudu, dakle ono što Turopoljci već kroz tradiciju dugo stoljeća pripremaju, nego promoviramo robu koju ovdje možemo proizvesti na našim površinama i naravno ono što je nije samo usluga, nego je to umijeće, ono što se dugo godina prenosilo s koljena na koljeno i što danas možemo vidjeti po našim restoranima, ali i što imamo u našim kućama. Dajemo time poštovanje ne samo hrani, nego i stolu, okupljanju oko stola, tako da to ima jednu puno veću i širu dimenziju. Zagrebačka županija ima puno toga za ponuditi i ona sigurno da ima i puno različitosti od kojih ukupno gledajući možemo napraviti jednu doista dobru kvalitetu za veliko tržište koje smo mi sami koji živimo u Zagrebačkoj županiji, ali i susjedni grad Zagreb, ali onda i Europa. To je prilika uz prezentaciju, turističku ponudu da se obrtnici i poduzetnici našeg područja
prezentiraju. Prilika je da na jednom mjestu svi građani vide i pomognu obrtnicima uz ovu prezentaciju. To je naravno i prodajna izložba gdje mogu kupiti vrijedne radove što prezentiraju. To je jedna od manifestacija koja je izuzetno značajna za Zagrebačku županiju. Na 13. gastru Turopolja u Velikoj Gorici, već pomalo zaboravljeni gastro specijaliteti iz davnina ponovno su zaživjeli, na trenutak vratili kotač vremena u prošlost i podsjetili brojne posjetitelje na zdravu, ukusnu i raznovrsnu domaću hranu. Bilo je uistinu mnoštvo zanimljivih gastro kombinacija. Pokušavamo biti svake godine bolji i bolji. Tu su specijaliteti od predjela, glavnog jela, dezerta, mnogo naših specijaliteta sa otoka Korčule. Po 13. puta smo na gastru i ove godine predstavljamo naše specijalitete, dakle jedan manji dio naših jela koje mi pripremamo u grofu, pa smo ove godine dakle izdvojili za gastro vratinu ispod peke, štrukle, imamo grof rolice po kojima smo poznati, onda ima tu i deluks piletine, tagliatele umaku od vrhnja i naravno narezaka, čvaraka i naših kolačića i voćnu rapsodiju za deset. Predstavljamo sivi pinot, chardonnay, sivi pinot rosé i našu domaću autohtonu kraljevinu. Radimo najviše da se tu kraljevinu našu, znači prigorsku autohtonu, pokušamo da ljudi više konzumiraju jer to je stvarno naše autohtono, hrvatski čisti proizvod. Uspješnosti ove gastro manifestacije doprinose brojne nove ideje i suradnje. Obzirom da se u programu vrtića od najranije dobi kad djeca dolaze u vrtić, jedan od zadataka je poticanje radnih navika i usvajanje radnih navika kod djeteta i dalje poticanje svih njihovih sposobnosti koje imaju. Tako da jedan dio skupina upravo radi i na tom malom poduzetništvu. Djeca su bila oduševljena baš kao i odgajatelji, uključila se u izradu više skupina, tako da su kroz cijeli tjedan izrađivali zajedno sa svojim odgojiteljicama ove nakite, lančiće koje vi vidite od Plodina, obzirom da je jesen pa je to prigodno. Zatim smo jučer organizirali isto tako pečenje kolača i kruhića u vrtiću da bi to danas bilo svježe, a ovdje smo zajedno sa strukovnom školom organizirali pečenje baš u živo friških fanjki. Ove godine smo se uključili u projekt od vrtića preko osnovne škole, srednje škole do poduzetnika i mi u našoj zadruzi već djecu pripremamo kako sutra da postanu poduzetnici. Unutar naše zadruge imamo više skupina, od keramičara, kozmetičara, voćara, etnog skupine, dakle postoji više skupina od 1. do 4. razreda pa i od 5. do 8. Djeca jako dobro reagiraju na to jer kroz to uče od same ideje, od početka kako ideja nastaje, kako je realiziraju na kraju na ovakvim susretima, kako tu proizvod koji su napravili klasirati. Ovogodišnji je gastro ponovno oduševio posjetitelje na zadovoljstvo izlagača i organizatora. Ovo je jedna velika reklama za otok Korčulu, a mislim da je i reklama za Veliku Goricu. Ovakve suradnje jako puno pomažu jer se izmjenjuju iskustva i stiču se velika prijateljstva koje smo mi stekli već u Velikoj Gorici. Bitno je da se ljudima pokaže što smo mi, dakle, u stanju kadri napraviti, a puno smo toga u stanju napraviti, dakle da ljudima jednostavno približimo našu ponudu i cjenovno i da mogu probati. Možemo slobodno reći da je brojka 13 uspješna za organizatora, za udruženje obrtnika Velika Gorica i turističku zajednicu. Brojni su posjetitelji bili u prigodi kušati domaća autohtona jela pripremljena današnjim namirnicama, ali prema starim recepturama. Ovdje je uistinu bilo za svakoga ponešto. Ovo je prekrasna manifestacija, ljudi se druže, a to nam je danas svima najvažnije da se družimo. Danas je bilo jako puno ljudi, ja mislim da je bilo najviše ljudi otkad znam za ovaj gastro. Jeli smo fino tu iz Korčule, oni su imali neke fine specijalitete, riblje, tako da sam se ja baš opredijelio za ribu. Toliko veliki izbor da je to sve za pozdraviti ove ljude koji se trude. I svaka im čast. Ja sam tu iz ovog kraja, ali sam prvi puta na toj manifestaciji. Odlično je danas, mi se svidjela, budući lijepo je vrijeme, možda to doprinijelo što je tako posjećenost dobra. Odlično. Mene osobno više privlače mali obrti, da vidim šta ima, šta se nudi i tako. A što se tiče prehrane,
preferiram riblje specijalitete, tako smo se, evo, suprug i ja, fino napapali kozica, ribica i bilo je super. Baš pravi ugođaj, dobra je klopa, dobra muzika, dobro društvo. Druženje, to je sve. Jel, druženje danas je potrebno. U biti sve smo probali pomalo. Stvarno je bilo fantastično. Ok, trebalo bi čim više toga. Neka tako i bude. Vidimo se svakako na sljedećem gastru Turopolja u Velikoj Gorici. Da li ću doći? Da, sigurno ću doći.